Kako je propala Vučićeva demografska politika useljavanja afroazijskih migranata u Srbiju. Od Palestinsko-izraelskog rata u Europi vlada svojevrsni građanski rat. Svet je podijeljen kao nikad ranije. Evropski gradovi su već nedeljama poprišta obračuna između islamskih migranata i lokalnog stanovništva, građana koji preskupo plaćaju idiotsku politiku Brisela i svojih vlada, koje su u dva samobilačka čina skoro sahranile stari kontinent. Masovnim uvozom miliona afroazijskih migranata i islamske kulture u EU i slepim praćenjem američke politike prema Rusiji u ratu sa režimom u Kijevu. Građani Evrope su pred pucanjem i možda nije daleko dan masovnih vatrenih obračuna i mnogo gorih. Nezamislivih razvoja događaja, viđenih u doba ratova u Jugoslaviji 90-ih. U takvoj atmosferi, koju svim silama, ali bezuspešno prikrivaju je u cenzori u svojim medijima, samodržac u Srbiji nema mnogo izbora. Sa jedne strane, na polovini svoje diktatorske vladavine prihvatio je oberučke masu prolaznih migranata, isporučio ih i Nemačkoj, Austriji i dalje zapadnije u Evropu uz podršku tadašnje nemačke kancelarke Merkel. Ali vremena su se dramatično promenila. Evropa je na ivici ozbiljnog sukoba. Mržnja islamista prema judeo-hrišćanskoj Evropi je neopisiva a mafija srpskog diktatora se tamo negdje na Balkanu i dalje bavi švercom tih migranata. Je li došao kraj i njemu i toj invaziji u Srbiji koju je deset godina raširenih ruku u Beogradu dočekivao? Taj isti Vučić koji je pokušavao da Srbiju uz pomoć najgorih klero Talibana temeljno preobrazi i učinije Evropskom Somalijom, a Beograd pretvori u Kabul ako zbog nečega Aleksandar Vučić bude konačno odbačen kao pion evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država, to će biti njegove manipulacije takozvanom migracijom politikom. Naime na jednom zatvorenim sastanku u Beču 2. novembra ove godine dva odvojena tima zapadnih obavještajnih zajednica, određeni za analizu i delovanje retrogradnih procesa u Evropskoj uniji zbog priliva migranata pre svega onih iz Azije i Afrike, procenilo je da Srbija, odnosno režim Aleksandra Vučića, nanosi direktnu štetu Evropskoj uniji prikrivanjem stvarnog broja te neregistrovane populacije. Bilo je to samo pet dana nakon što je policija u Srbiji 27. oktobra 2023. Navodno pronašla, tako piše u zvaničnom saopštenju MUP-a, čak četiri hiljada migranata koji su se skrivali u pograničnim pojasevima na području Sombora, Subotice, Kikinde i Pirota. Ovo tragi komično, smešno. Jadno i naivno saopštenje Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije moglo je da prođe kod obamele srpske javnosti, ali ne i kod onih koji se ozbiljno bave svojim poslom u obaveštajnim krugovima najvažnijih država Evropske unije, jer... Kakva je to policija koja ne zna za čak? 4.500, toliko su ih okruglo prebrojali, koji se mjesecima kriju po šumama oko Sombora, Subotice, Kikinde i Pirota. Saznalo se ubrzo da su ih predvodili ljudi i naoružani automatskim puškama i drugim lakim i manje lakim naoružanjem tih četiri i po hiljada migranata su nekome debelo platili da bi došli pred šengenske granice, Mađarska, Hrvatska, a taj neko je mogao biti samo zaštićeni predator iz Vučićevog zverinjaka. Onaj koji ne preza ni od čega i donosi pari. Kad je čitava stvar otkrivena i kad su Europol i policije zemalja članica EU reagovali, nastupio je i MUP Srbije i ih otkrio četiri i migranata. Bilo je pucnjave, obračuna, pale su i neke žrtve oko Subotice. Iz tih severnobačkih krajeva već par godina traju upozorenja građana da je džavo odneo šalu, da se radi o opasnim i naoružanim grupama. Ali, kom je to da kažu? Vučićevom režimu i njegovi mafiji koju čitav taj haos nudi dobru zaradu ke sedam dana nakon pomenutog diskretnog skupa u Beću, tačnije 8. novembra 2023. godine, zvanična Srbija. Saopštava za javnost da je od te grupe više od 3000 migranata prevezeno u prihvatne centre. I to je do danas bilo sve što je javnost u Srbiji i regionu saznala o tome. Ali mimo zvaničnih izjava javnosti među dobro upućenima zna se da kanalk kojim su afroazijski migranti dolazili u Srbiju na ovaj način postoji i dalje. Prošlo je tačno godinu dana od kako su 16. novembra 2023. godine predsjednik vlade Mađarske Viktor Orban i kancelar Austrije Karl Nehammer na sastanku o migracijama u Beogradu potpisali ih memorandum o razumevanju o jačanju saradnji na planu migracija i zaštite granica. Šta taj memorandum znači za Srbiju? Javnost ni do danas nije saznala detaljno. Zvanično napravljen je dogovor da se angažuje veći broj policijaca na granici sa Severnom Makedonijom jer jer Mađarska mora da štiti svoju granicu. Nezvanično, ali provjereno od odlično upućenih u ovu problematiku, Vučićev režim je obavezan da u perspektivi udomi nekoliko stotina hiljada migranata. Uglavnom iz bliskoistočnih zemalja i Azije da je to tako pokazuje i sve veći broj novih pridošlica međutim treba čitati između redova gdje pomenuti memorandum također kaže da najveći broj migranata u Srbiju stiže preko Severne Makedonije i Bugarske pa je to razlog dogovora sa Srbijom prevedeno na srpski jezik udružene kriminalne organizacije, to ne piše nigde, ali je opšte poznato već nekoliko godina iz Makedonije, Bugarske i Albanije, često pod oružanom pratnjom, dovode u Srbiju mase afro migranata. Prošlo je godinu dana i zaborav je učinio svoje, ali država Austrija tražila je od Vučića da azilanski turizam bude okončan što se tiče građana Indije i Tunisa. O čemu se radilo za manje od godinu i po dana, Vučićeva mafija uzela je milijone evra od građana Indije i Tunisa, koji su koristili Srbiju da bi dobili dokaz da su živeli na europskom kontinentu određeni period vremena. I to im je Vučić za velike pare omogućio. Beogradski, Novosadski i Niški hoteli bili su prepuni građana Indije i Tunisa. Mnogi su i trajno ostali da žive u Srbiji. Nehamer se tada formalno zahvalio Vučiću zato što je u brige Austrije ozbiljno shvatio, a zapravo je u ličnom razgovoru rekao da je Austriji dosta njegovih igara, tvrdi izvor ovog magazina. Jer je samo od početka do kraja prošle godine godine više od 100.000 njih preko Srbije došlo do beća. Za to vrijeme uporno je tvrdio da u Srbiji nema više od 5000 migranata. To tvrdi i danas, na kraju 2023. godine ali novac koji se tu okreće od kako su krenule nezapamćene masovne okupacije evropskog kontinenta, deli se između lokalnih mafija, prateće logistike Vučićevog režima, pa čak i pojedinih međunarodnih humanitarnih organizacija, tačnije, njihovih korumpiranih delova. Očigledno je da Vučićev režim ne zanimaju pitanja koja su toliko puta već postavljena. Odakle novac migrantima, koji finansirana. Zašto niko od njih nije emigrirao u neku bogatu islamsku državu? Zašto uglavnom dolaze mladi muškarci, zreli za vojsku i u najboljoj reproduktivnoj dobi? Gdje im je ostatak porodice, majke, očevi, sestre, žene? Da li je tačno da zemlje poput Saudijske Arabije, Katara, Omana, Ujedinjenih Arabskih Emirata financiraju čitavo ovaj projekat Zbog rapidnog siromašenja Europe i lakšeg ekonomskog porubljavanja posljednjeg utočišta stare grčko-rimske civilizacije. Ne? Da li je tačno da je u toku trka između ovih zemalja i Kine sa istim ili sličnim razlogom, dok traje antirusko ludilo u demokratskim vladama Sjedinjenih američkih država? ravno onome iz vremena paranoične atmosfere u vreme Josefa Makartija i istrage komunista u Americi kao da ih neko unapred selektuje, a izgleda da je baš tako najveći broj migranata u Srbiju stiže iz Afganistana i Sirije. Na današnji dan ukupan broj migranata u Srbiji registrovanih u tranzitu. Neregistrovanih, prikrivenih i onih koji već žive i rade na crno, prema zvaničnim izvorima službi EU, iznosi preko 120.000, postoje dve struje u Briselu koje su u velikom sukobu jedna preko Vučićevog režima već godinama priprema Srbiju za onaj veliki parking migranata. Uglavnom arapskih muslimana, ali i iz afričkih zemalja, a druga je žestoko protiv toga, zbog već zastrašujućeg stanja u Europi i zbog koga postoji medijska cenzura kakva nije zapamćena od Jozefa Gebelsa dok je bivša nemačka kancelarka Angela Merkel uvozila milion migranata u Nemačku, istovremeno je sa Aleksandrom Vučićem uveliko vodila pregovore da se još oko milion migranata nađe uglavnom u Srbiji, a nešto i u zemljama takozvanog Zapadnog Balkana. Od obećanih milijardi za ovaj posao, jedan deo je otišao u džepove režima ovog diktatora i već odavno je potrošen za potrebe Vučićevog opstanka na vlasti. Nove milijarde evra su već spremne za zaustavljanje ovog masovnog, po svemu sudeći dirigovanog i finansiranog, egzodusa u Evropu. Turska je pre par godina zaustavila mase sirijaca za preko 5 milijardi evra subvencije. Recep Tayyip Erdogan i danas ucenjuje Evropsku uniju da će otvoriti granice i time trguje vrlo veštu. Vučiću je ove godine već par puta ponuđeno da prihvati ih sredstva i Nije ih odbio. A šta će se dalje dešavati najbolje govori i plan njegovog sad već bivšeg prijatelja, albanskog premijera Edja Rame i italijanske premijerke Đorđe Meloni koji je 7. novembra 2023. godine godine već krenuo u realizaciju i naime Italija uz saglasnost Sjedinjenih američkih država i sredstva Evropske unije izgradit će dva najveća evropska migrantska centra u Albaniji, koji će moći da prime i više stotina hiljada migranata. Lokacija se nalazi na samoj granici sa Crnom Gorom, a mogućnosti tranzita ka Srbiji i Crnoj Gori neograničene su. Edi Rama je za ovu misiju korumpiran sistemski, običan mu je duži opstanak na vlasti. A primio je ih kesu od 150 milijuna eura na posebnim računima van Balkana i garanciju da su mu vrata za potrebe bekstva iz zemlje, uvek otvorena, diplomatski izvori ovog magazina iz Rima kažu da je vi. Italija o stanju panike zbog migranskog haosa koji je pretvorio ne samo jug Italije i ostrovo Lampeduzu, nego i najveće gradove Milano, Rim, Napulj, upodivljale kalifate afroazijskih plemena, nižu se izveštaju o ovom zlu koje je zadesilo. Ne samo Italiju, nego čitavu Evropu, gde se vidi da ne postoji grad u Evropskoj uniji koji nije doslovno okupiran, traju neprekidni kilometarski marševi islamista od Londona do Madrida, od Pariza do Berlina. Rađa se i veliki spontani otpor u Europi. U Irskoj već nedeljama ne prestaje odgovor Iraca na nasilje islamista, fizički obračuni, paljenje hotela u koji su smešteni, autobusa kojima ih dovoze sa aerodroma, traži se njihova masovna deportacija. Takođe i u Holandiji, Belgiji i Nemačkoj policija je na ulice Berlina izvela specijalne odrede vrhunski obučene koji na jedini mogući način, brutalnom silom, u veliko čiste ovaj velegrad od zla koje ga je zadesilo. I u takvoj atmosferi Srbija, koja je demografski pala ispod 6 miliona 700 hiljada stanovnika, Procjena je još manje od toga. Ima na svojoj grbači zločinački režim Aleksandra Vučića, koji je spreman da uveze ih. Koliko god je potrebno migranata da im ponudi pomoć i logistiku kako bi brže stigli do Evropske unije, njegovo navodno prijateljstvo sa feudalnom porodicom iz Emirata, bila je obična trgovina. Šejk zajedno je dao povoljne milijarde kredita sa niskom kamatom, ali ne bez dodatne kompenzacije da primi migrante iz Afganistana. I to su znali i austrijski kancelar Karl Nehammer i njegov bliski prijatelj Viktor Orban, a zna ih bivši prijatelj Edi Rama. Naravno da znaju i komesari Evropske unije. Vučić je njihova Animir Dama, stanična prodavačica ljubavi koja zadržava neželjene putnike u svojim odajama, ukoliko mu se ekspresno ne uskrati dalje divljanje na vlasti, bilo putem izbora. Bilo putem legitimne i potpuno opravdane masovne građanske neposlušnosti, desit će se ubrzano pretvaranje Srbije balkansku džamahiriju. Ako se to desilo Londonu, ovih dana je zvanično od strane političkog islama u Britaniji, proglašen kalifatom, ko garantuje da se slično ili isto neće desiti i Beogradu. Ako je u kanđe islamskog fašizma pao 900 godina stari engleski grad Blackburn, u kome su pravi englezi danas manjina. Ko garantuje da još jedan mandat poludelom Aleksandru Vučiću neće biti dovoljan da razreši i svoje lično identitetsko pitanje da Srbija postane u geopolitičkom smislu bliski istok, a da on na taj način pronađe svoju dušu ke simbol ljubavi ekstremne evropske levice sa ekstremnim islamizmom je dobro poznat, ali Vučić svoju političko-kriminalnu organizaciju deklariše kao navodnu narodnjačku srodnu sličnima u Europi. I to je zaista jedan fenomen, ali samo za onoga ko ne poznaje prirodu njegovih bolesti jer to je čovjek koji je spreman za kjesu sa milionima da gaju sred Europe islamsku zmiju u nedrima. Njegov politički učitelj Vojislav Šešelj, koji se nedavno široko pravoslavno zagrlio sa ambasadorom Palestine u Beogradu i ponudio mu svu pomoć, primljen je u komunističku partiju sa 17 godina. I verovao je toj ideologiji. Tokom odrastanja postao je nacional socijalista. Danas je, zbog antisemitizma, spreman da objašnjava glavne pravce islamskog socijalizma kao državnog sistema. Po cenu da Srbija postane baza tog islamskog socijalizma. Može li luđe, neverovatnije i štetnije po Srbiju i njegov Đak Aleksandar Vučić uporno tvrdi da je Srbija lenja, da treba da nauči da radi. Godinama već kleveće ruku koja ga je nahranila i školovala. I tu se ne zaustavlja već ima potrebu da Srbiju učini više koloritnom, da, kako on to voli da kaže, zapošljava migrante iz celog sveta koji nam trebaju. Slično nešto ovih dana izgovorio je irski premijer Leo Varadkar, tvrdeći da je vlada veoma bela i da se ih veoma mora promeniti kako bi bila raznolikija. Jer, eto, ima previše belaca. Ali, taj varatkar je poreklom musliman iz Indije, pa nije ni čudo kakvog je Vučić porekla. Šta njega muči pa hoće da promeni lični opis Srbije i skoro da je uspeo u tome, možda bi za odgovor na ovo pitanje bio dovoljan jedan osvrt na sve što je izgovorio i uradio. U skoroj prošlosti kad su migranti i migracije iz Azije i Afrike u pitanju. Recimo, kako je Srbija brzo zaboravila kad je obilazio migrante kao milosrdna sestra i raspitivao se za njihove potrebe, pa kad je kazao, uradit ćemo sve za vas, da budete sigurni kao u svom domu i uvek ste dobrodošli u našu zemlju, pitao ih je. Da li je sve u redu, a oni mu odgovarali potvrdno, pa se tek posle saznalo da je u pitanju bila izabrana grupica za potrebe njegove TV promocije. Hvalio se evropskim i svetskim medijima da je Srbija migrantima iz Sirije i Afganistana pružila gostoprimstvo i toplinu kakvu nisu nigdje sreli i najavio da će imajući u vidu da dolaze hladni dani za njih biti podignut privremeni prihvatni centar. Ljudi kada govore o izbeglicama iz Sirije i Afganistana govore kao o velikom problemu. Mi smo im pružili dobrodošlicu u Srbiji. Ponosan sam što im je Srbija na njihovom putu ka Evropskoj uniji najbolje utočište i najsigurnije mesto, govorio je Vučić nastupajući kao da je majka Tereza lično i hvalio svoj režim, govoreći da su državni organi postupili organizovano i dobro po pitanju izbjeglica. Najavio je u to vreme i privremeni prihvatni centar u Beogradu, iza hotela Nacional, nedaleko od autoputa. Zahvaljivao se građanima i organizacijama koji su pomogli izbjeglicama. Sa suzama u očima govorio im je, želimo im da pronađu svoju sreću. Pratile su ga tada i ekipe Crvenog krsta. Zajedno su delili humanitarne pakete. Raspitivao se Vučić, šta vam još treba? Mesecima su parkovi na domak stare železničke i autobuske stanice bili okupirani. Dnevno je tuda prolazilo najmanje po 2000 migranata. Samo u jednom mjesecu kroz Beograd ih je prolazilo oko 90.000, od kojih je veći broj odmah napuštao Srbiju, a Vučić ih je javno molio da ostanu, jer je nigde neće naći bolji život nego u Srbiji. Mnogo njih je poslušalo ovu poruku. Broj im ni do danas nije utvrđen. Problem je nastao kad su se u evropskim medijima pojavile fotografije islamskih terorista, kasnije ih vojnika, takozvane islamske države, koji su viđeni u Beogradu u grupama koji su kroz glavni grad Srbije prolazile. Mađarska je ubrzo postavila kilometarske ograde sa bodljikavom žicom na svojim granicama, a Evropska unija je kritikovala samo sebe što nije smjela da žmuri na mađarsku ogradu. Vučić se u tim okolnostima doslovno ovako hvalio Srbija neće podizati zidove i postavljati bodljikave žice da spreči migrante da uđu u zemlju, a onda je i on kritikovao Europsku uniju, pa je rekao da neki. Evropska unija nije smjela da žmuri na takve slučajeve u drugim zemljama. Mislim da Europska unija najprije nije smjela da žmuri na žice i ograde, a zažmurila je namjerno. Mislim da je trebalo da reaguje kao i na neke druge stvari što se nas tiče, mi da žmurimo nećemo, već ćemo da pomogne okoliko možemo, a da li će Evropska unija pomoći Srbiji, hvala im ako pomognu, a ako ne, opet hvala. Poručio je odgovarajući na pitanje novinara po obilasku migranata kod Beogradske autobuske stranici. Toliko je ogorčen bio na mađarske žice da je rekao i ovo postavljanje žica za mene je strašno i fali samo da neko pusti struju i završi posao. To je za mene strašno, mi to ne radimo. Mi za razliku od drugih ne volimo previše da molimo ako neko ne vidi u kakvoj je situaciji Srbija. Plašim se da su mnogi već podržali zid i prave se da ne vide zid, policiju, ograde, a onda je najavio da će se Srbija nasuprot tome prema migrantima ponašati kao prema dobrim ljudima i da od toga neće praviti najveći svetski problem. Neki kažu, lako je vama, oni neće da ostanu pa neko će i da ostane, a oni koji se na to odluče dobrodošli su i mi sa tim nemamo problem. To je odgovoran odnos jedne države u ovakvim historijskim prilikama. Tako je govorio Vučić tako u trenutku kad je u Srbiju dnevno ulazilo na hiljade migranata. Pa je čak nagovarao bivšu kancelarku Nemačke da ih primi što više. Govorio je kao spasilac sveta, verujući da promoviše humanizam bez presedana. Da je u svakoj takvoj rečenici sve većih državnik. Ja nemam tu vrstu straha od migranata kakvi imaju svi drugi u našoj zemlji iz meni nepoznatih razloga. Neki su pametno postupili, zato je Angela Merkel jedan od najvećih lidera savremene Europi. Bude li čekala na natalitet nemaca, izgubit će 15 miliona stanovnika u narednih 30 godina. Ovako neće izgubiti 15 miliona stanovnika veoma mudro vodi svoju zemlju. Da ne pričamo o radnoj snazi, da ne pričamo o ekonomskom rastu, važno je znati ovo, jer je istu takvu tezu Vučić je više puta iznosio kad je Srbija u pitanju, tvrdeći da je stanovništvo sve starije, da je radno sposobno u inostranstvu, te da bi nam dobro došli migranti jer imamo posla na svim pozicijama. Počeo je u posljednje vrijeme da sve češće širi priču o povratku naših ljudi. Nakon deset godina terora, od koga je iz Srbije pobeglo preko pola miliona ljudi, objavio Nikola Vlahović.